Dobar dan i dobrodošli u TV Instrukcije. Moje ime je Milena Ćulav-Markićević, a danas ćemo vidjeti jesmo li razumjeli pojmove iz vjerojatnosti i kako se ona može određivati. Pa krenimo s prvim zadatkom. On glasi, ispred nas su dvije kutije, mala i velika. U svakoj od njih su bomboni i žvake. Bacanjem novčića odlučujemo u koju kutiju ćemo posegnuti. Ako padne pismo, izvlačimo slatkiš iz male, a ako padne glava, iz velike kutije. Naš zadatak je odrediti prostor elementarnih događaja za ovaj pokus. Znači, što se zapravo sve tu može dogoditi. Pa da ponovimo. Znači, prvo bacamo novčić. Ukoliko padne pismo, izvlačimo slatkiš iz male kutije. Ako padne glava, izvlačimo slatkiš iz velike kutije. Znači, nakon bacanja novčića, imamo dvije opcije. Velika kutija ili mala kutija. Ovisno od tog da li je palo pismo ili glava. U svakoj od tih kutija nalazi se određen broj bombona i žvaka i mi iz te kutije koju smo novčićem odabrali izvlačimo jedan slatkiš. Koje su nam opcije? Pa recimo da je novčić rekao da izvlačimo iz velike kutije, pa možemo izvući žvaku ili možemo izvući bombon. Ako izvlačimo iz male kutije, zapravo imamo ista ta dva izbora. Ili izvučemo žvaku ili izvučemo bombon. Ovdje primijete nas ne zanimaju vjerojatnosti ovih događaja, pa i ne znamo koliko bombona, odnosno žvaka ima u pojedinoj kutiji, pa to ni ne možemo odrediti. Naš zadatak je odrediti prostor elementarnih događaja. Pa što su ovdje elementarni događaji? Jedan bi bio, iz velike kutije izvučemo žvaku. To ćemo označiti sa VŽ. Drugi elementarni događaj, iz velike kutije izvučemo bombon. To ćemo označiti sa VB. Treći, iz male kutije izvučemo žvaku. I četvrti elementarni događaj, iz male kutije izvučemo bombon. Ova četiri događaja čine prostor elementarnih događaja za ovaj pokus. Znači omega, tako smo označavali prostor elementarnih događaja, se sastoji od ove četiri situacije. Iz velike kutije izvučemo žvaku, iz velike kutije izvučemo bombon, iz male kutije izvučemo žvaku i iz male kutije izvučemo bombon. Četiri su moguća elementarna događaja. Vjerojatnosti tih događaja, kao i vjerojatnosti nekih složenijih događaja, možemo naravno računati, ali bi trebali znati podatke o tom koliko žvaka, odnosno bombona, ima u pojedinoj kutiji. Drugi zadatak. Ana i Daniel igraju šah. Ana pobjeđuje 3 puta češće od Daniela. Znači, malo je bolja u toj igri, više se uvježbala. Kolika je vjerojatnost da ovu partiju koju upravo igraju dobije Daniel? Pa možda već i znate odgovor, ali idemo mi to malo raspisati. Recimo da je vjerojatnost da bilo koju partiju šaha koju njih dvoje igraju dobije Daniel jednaka x. Budući da Ana pobjeđuje 3 puta češće od Daniela, to znači da je vjerojatnost da Ana pobjedi u nekoj partiji šaka između njih dvoje, 3 puta x. A kada njih dvoje igraju šah, ili će pobjediti Ana, ili će pobjediti Daniel. Što znači da ta dva događaja čine skup prostor elementarnih događaja. Što znači da zbroj tih vjerojatnosti mora biti 1. Znači, ili će pobjediti Ana, ili Daniel. Vjerojatnost da pobjedi Daniel plus vjerojatnost da pobjedi Ana mora biti 1. I iz tog ćemo odrediti x. Vjerojatnost da pobjedi Daniel smo označili sa x. Vjerojatnost da pobjedi Ana
označili smo sa 3x, znači 3 puta je veća vjerojatnost i to mora biti 1. Pa ako već do sad niste zaključili, sada je sigurno jasno, 4x je 1 pa je x 1/4. Ili ako vam je draže u obliku decimalnog broja, vjerojatnost da pobijedi Daniel u ovoj partiji je 0,25 ili on ima 25% šansu za pobjedu. Treći zadatak. On glasi: bacamo istovremeno dvije igrače kocke. Promatramo zbroj brojeva koji su se pojavili. Pitanje je, je li jednako vjerojatno da se pojavi zbroj 6 i zbroj 7? Pokušajte prvo odgovoriti na to pitanje intuitivno. Znači, što mislite? Da li je jednako vjerojatno da se zbroj 6 i zbroj 7 pojavi kada bacamo te dvije kocke? Igrače kocke, znamo kako izgledaju, 6 strana, brojevi 1 do 6 i pretpostavljamo da su simetrične, što znači da svaki broj pada sa istom vjerojatnošću. I ta vjerojatnost je 1/6. Bacamo dvije igrače kocke. Na svakoj kocki imamo 6 opcija, što znači da kada bacamo dvije igrače kocke imamo 6 puta 6, odnosno 36 elementarnih događaja. Znači to su nam recimo 1, 1. To znači da je na prvoj kocki pala jedinica i na drugoj kocki je pala jedinica. Onda recimo 5, 3. Na prvoj kocki je pala petica, a na drugoj trojka. I tako dalje. Znači imamo 6 opcija za prvu kocku, 6 za drugu, sve skupa. U prostoru elementarnih događaja imamo 6 puta 6, odnosno 36 kombinacija, 36 elementarnih događaja. Pa idemo vidjeti koji su ishodi povoljni za događaj pao je zbroj 6, odnosno zbroj brojeva na te dvije kocke je 6. Neka se to zove događaj A. Znači sa A ćemo označiti situaciju da je zbroj brojeva na te dvije igrače kocke 6. To znači, ako je na prvoj kocki pala jedinica, na drugoj je pala petica. 1 plus 5 je 6. Ako je na prvoj kocki pala dvojka, na drugoj je pao broj 4. 2 plus 4 je 6. Dalje imamo 3, 3. 3 plus 3 je 6. Onda imamo 4, 2. I na kraju 5, 1. Prebrojimo koliko je to elementarnih događaja. 1, 2, 3, 4, 5. Znači 5 je povoljnih događaja za naš ishod. Kardinalni broj skupa A je 5. Što znači da je vjerojatnost, ajmo tu, vjerojatnost da se dogodio događaj A, da je zbroj brojeva na te dvije igrače kocke jednak 6, broj elemenata u skupu A kroz broj elemenata u skupu omega. Što bi bilo 5 kroz 36. Super, ali to nije odgovor na naše pitanje. Pitanje je li jednako vjerojatno da se pojavi zbroj 6 i zbroj 7. Pa idemo napraviti istu stvar za zbroj 7. Neka je B događaj, zbroj brojeva na te dvije igrače kocke je 7. Što nam to znači? Ako je na prvoj kocki pala jedinica, to znači da je na drugoj pala šestica. 1 plus 6 je 7. Onda imamo kombinaciju 2, 5. 2 plus 5 je 7. Ako je na prvoj pala trojka, onda na drugoj kocki padne 4. 3 plus 4 je 7. Pa imamo kombinaciju 4, 3. 4 plus 3 je opet 7. Imamo kombinaciju 5, 2 i 6, 1. I to bi bio kraj. Pa prebrojimo koliko je tu povoljnih događaja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ovdje imamo 6 povoljnih događaja za ishod zbroj brojeva na dvije igrače kocke je jednak 7. Kardinalni broj skupa B je 6.
Što znači da je vjerojatnost da se dogodio događaj B broj elemenata u skupu B kroz broj elemenata u skupu A, u skupu omega, odnosno u našem slučaju 6 kroz 36. Ako usporedimo ova dva broja, za početak vidimo da nisu jednaki, a zatim možemo zaključiti da je vjerojatnije ako bacate dvije igračke kocke da ćete dobiti zbroj 7 nego zbroj 6. E sad me baš zanima što ste rekli na početku kad sam vam rekla da intuitivno pretpostavite što će biti odgovor na naše pitanje. Pa ja mislim da ste nekako zaključili da bi mogle biti jednake te vjerojatnosti. Sve jedno nam je, će biti broj 6 ili 7. Ali nije baš sve jedno zbog ove tu kombinacije. Znači, za zbroj 6 imamo kombinaciju 3-3. Pa nam je sve jedno koja je kocka prva, koja druga. Dok za zbroj 7 imamo kombinaciju 3-4 i 4-3. I zato imamo jedan povoljni događaj više. Znači, odgovor na naše pitanje je ne. Nisu ova dva događaja jednako vjerojatna. Vjerojatnije je da ćemo dobiti zbroj 7. Četvrti zadatak. Salon namještaja proveo je anketu o zadovoljstvu kupaca njihovom uslugom. Anketirano je 80 kupaca. Neki rezultati ankete prikazani su u tablici. Dakle, što mi tu vidimo? Imamo tri vrste kupaca. Mali, oni su potrošili manje od 5000 kuna. Srednji, koji su potrošili između 5000 i 30000 kuna. I veliki, oni su potrošili više od 30000 kuna. U prvom stupcu su oni koji su bili zadovoljni, u drugom su nezadovoljni i u trećem stupcu je ukupan broj kupaca koji su anketirani. Pa za početak, da bi uopće mogli odgovarati na ova pitanja dolje, idemo popuniti tablicu do kraja. Šta trebamo napraviti? Pa evo, možemo zbrojiti recimo ova tri broja pa ćemo dobiti ukupan broj zadovoljnih kupaca. Znači imamo 20, 32, 40. Što još možemo napraviti? Znamo da je ukupno anketirano 80 kupaca. Znači tu mi mora biti 80. Što znači da ovdje mora biti 40. Što sam mogla dobiti tako da zbrojim 20 i 20. Onda ako mi je tu 40, a ukupno ih je 80, znači da ih je 40 bilo nezadovoljno. Znači pola zadovoljnih, pola nezadovoljnih. Dobro. Ako mi je tu 30, od kojih je 12 zadovoljno, to bi značilo da je 18 nezadovoljnih. I ako je 8 zadovoljnih, a ukupno je 10 velikih kupaca, to znači da su dva velika kupca bila nezadovoljna. E sad imamo sve brojeve, možda i više od onog što nam treba, pa idemo pročitati što moramo izračunati. Pod A. Kolika je vjerojatnost da je nasumično odabran kupac zadovoljan uslugom salona? Dakle, ovdje nam nije bitno da li se radi o malom, srednjem ili velikom kupcu. Nasumično biramo jednog kupca i zanima nas vjerojatnost da je taj nasumično odabrani kupac zadovoljan uslugom. To znači da ćemo gledati samo ovaj tu donji redak. Što znamo? 80 kupaca je ukupno, bez obzira na njihovu veličinu. 40 ih je zadovoljno, 40 ih je nezadovoljno. Vjerojatnost da je kupac zadovoljan izračunat ćemo kao broj zadovoljnih kupaca kroz ukupan broj kupaca. Koliko ih je zadovoljno? Pa 40. Koliko ih je ukupno? 80. Što znači da je vjerojatnost da je nasumično odabrani kupac zadovoljan uslugom ovog salona jedna polovina ili 0,5. 50% je šansa da je taj nasumično odabrani kupac zadovoljan uslugom. Pa to baš i nije neki rating za ovaj salon. Da vidimo pod B. Kaže, kolika je vjerojatnost da je kupac koji je zadovoljan uslugom veliki kupac?
Znači, kolika je vjerojatnost da je kupac koji je zadovoljan uslugom veliki kupac? Pa da vidimo. Velikih kupaca imamo 10. Zadovoljnih kupaca imamo 40. E sad nas zanima, ako znamo da je kupac zadovoljan, koja je vjerojatnost da je on veliki kupac? Što znači da nas zapravo zanima samo ovaj tu stupac gdje su zadovoljni kupci. Znači, ograničit ćemo naš prostor elementarnih događaja na zadovoljne kupce. Zadovoljnih ukupno ima 40, velikih među njima je 8. Pa koja je onda vjerojatnost da je zadovoljni kupac ujedno i veliki kupac? To ćemo dobiti tako da broj 8 podijelimo sa 40. Znači, broj zadovoljnih velikih kupaca dijelimo sa brojem zadovoljnih kupaca. Dobit ćemo 1/5, odnosno 0,2. Dakle, 20% je šansa, ako ste izabrali zadovoljnog kupca, da ste izabrali i velikog kupca. Evo, riješili smo i 4. zadatak. 5. zadatak kaže, slučajno biramo točku lika sa slike. Na slici je inače kvadrat i onda je na ovoj gornjoj strani tog kvadrata konstruiran polukrug. Kolika je vjerojatnost da ta slučajno odabrana točka pripada osjenčanom dijelu, znači ovom gornjem polukrugu? Tu ćemo se malo prisjetiti geometrijske vjerojatnosti. Rekli smo da za geometrijsku vjerojatnost ne možemo baš prebrojati koliko točaka ima, jer ih ima beskonačno mnogo, pa se zato koristimo nekakvim drugim mjerama. Mjerimo duljinu ili površinu ili volumen, već to nam odgovara. U našem slučaju odgovarat će nam površina. Prostor elementarnih događaja je cijeli lik, a povoljni događaji su one točke koje su u ovom gornjem polukrugu, znači taj polukrug je naš skup povoljnih događaja. Pa idemo onda računati površine tih likova. Za početak cijeli lik. Označit ću stranicu ovog mog kvadrata sa A. Znači i jedna i druga stranica je duljine A. Pa ako je to tako, onda je površina kvadrata A na kvadrat. To svi znamo. No, naš lik se sastoji još i od ovog polukruga. Kako ćemo njemu površinu izračunati? Pa ono što znamo je da je površina kruga r na kvadrat pi. A ovo je polukrug, znači pola od kruga. Pa je onda to i pola površine tog kruga. R na kvadrat pi kroz 2. E sad, što je tu r? R je radijus. Radijus kruga je pola stranice A. Pa ćemo umjesto R staviti A kroz 2. I dobijemo A na kvadrat kroz 4, znači A kroz 2 kada kvadrirate, naravno morate kvadrirati i brojnik i nazivnik, pa dobijemo A na kvadrat kroz 4 puta pi kroz 2. Odnosno, pi kroz 8 puta a na kvadrat. Riješite taj dvojni razlomak i dobijete pi osmina puta a na kvadrat. Površina cijelog lika je zbroj ovih dviju površina. A površina polukruga, znači naši povoljni događaji, su površina polukruga. Pa će onda vjerojatnost događaja kojeg ćemo označiti sa a, a to je vjerojatnost da je nasumično odabrana točka, pripada ovom našem osjećanom liku, ta vjerojatnost će biti jednaka površini ovog polukruga. Tu površinu možemo označiti sa malo p, površina od skupa A, znači naš polukrug, kroz površina cijelog lika. Cijeli lik ćemo označiti sa omega. Površina gornjeg polukruga, to nam je pi osmina
puta a na kvadrat, to smo tu izračunali, a površina cijelog lika je opet taj pi osmina plus a na kvadrat, pi osmina puta a na kvadrat, ali još plus površina kvadrata, znači plus a na kvadrat. Kvadrat plus polukrug. Idemo to malo srediti. Kako? Pa dolje primijetimo da možemo izlučiti a na kvadrat. Znači u brojniku imamo pi osmina puta a na kvadrat, a dolje ćemo taj a na kvadrat izbaciti ispred zagrade, ili iza ako vam je draže, i dobit ćemo pi osmina plus 1. Zašto bi to napravili? Pa da primijetimo da nam zapravo duljina stranice tog kvadrata uopće nije bitna. Dakle, možemo skratiti a na kvadrat i a na kvadrat. I dobili smo broj koji vam možda čudno izgleda, ali nije ništa čudno. Gore je pi osmina, a dolje je pi osmina plus 1. Ovo ću još svesti na zajednički nazivnik, znači imam pi plus 8, sve kroz 8. To sam napravila da mogu pokratiti te nazivnike i dobijem pi kroz pi plus 8. Pa jedina caka je što nam ovo ništa ne znači, mi ne znamo koji je to broj, odnosno kolika je ta vjerojatnost. Možda netko od vas zna koji bi to bio broj, naravno bit će između 0 i 1 jer se radi o vjerojatnosti. Ja baš i ne mogu pogoditi pa ću to izračunati. Znači pi dijelim sa pi plus 8. Koristim pi koji imam u kalkulatorima kao konstantu, znači nemojte pisati 3,14, tim ste malo previše zaokružili priču. Nakon što sam iskoristila taj pi koji je već kao konstanta u kalkulatoru, zaokružit ću na 3 decimale svoj broj i dobijem 0,282. Ili ako vam je draže u postocima, 28,2%. To zapravo znači da ovaj osjenčani lik, da je to zapravo oko 28% cijelog lika. Pa je vjerojatnost da nasumično odabrana točka iz tog lika padne baš u osjenčani dio tih 28,2% ili 0,282. Šesti zadatak. Kaže, kolika je vjerojatnost da u 5 bacanja novčića barem jednom padne pismo? Ono što se nadam da ste odmah uočili je riječ barem. Znači što to znači? Dakle, događaj koji su nama u redu. Jednom je pao novčić, jednom je palo pismo, dva put je palo pismo, tri put je palo pismo i tako do 5 jer bacamo novčić 5 puta. Ali to nam je malo naporno zaračunati. Pa smo rekli da nam je zgodnije onda se preokrenuti na suprotnu priču. Znači, promatrat ćemo događaj koji je suprotan onom što nama treba. Što je suprotno od tog u 5 bacanja barem jednom je palo pismo? Pa suprotan događaj bi bio da nije niti jednom palo pismo. Znači, ako sa A označimo događaj u 5 bacanja barem jednom je palo pismo, onda nam je suprotan događaj događaju A, a njega označavamo ovako, A s crtom gore, ili ne A ga još zovemo. Suprotan događaj je u 5 bacanja, niti jednom nije palo pismo. Sve ostale opcije su nam u redu. Znači rekli smo, pismo je palo jednom, dva puta, tri puta, četiri puta ili pet puta, to nam je sve ok. Jedino što nam ne štima je da je palo nula puta, odnosno da nije niti jednom palo pismo. Zašto smo se prebacili na vjerojatno suprotnog događaja? Pa to nam je lakše izračunati. Znači 5 bacanja bacamo novčić, ako niti jednom nije palo pismo, to znači da je 5 puta za redom pala glava. Kolika je vjerojatnost da u jednom bacanju padne glava?
jedna polovina, imamo pismo i glavu, pretpostavljamo da je naš novčić simetričan, dakle ne varamo nikog, padne sa istom vjerojatnošću pismo i glava. Dakle, vjerojatnost da je pala glava je jedna polovina. To mi je prvo bacanje. No u drugom bacanju je opet pala glava sa vjerojatnošću jedna polovina. U trećem bacanju isto tako i sve do petog bacanja. To smo naravno mogli zapisati kao jedna polovina na petu ili 1 kroz 2 na petu. Mogli ste ovo promatrati na drugi način, kao uređene petorke. Znači imamo uređenu petorku koja nam govori što je palo. Prvi put, drugi put, treći put, četvrti put i peti put. Ono što nas zanima je kombinacija glava, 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 glava. Ako promatramo uređene petorke, ono što je bitno je prebrojati koliko zapravo tih petorki imamo. Pa ako na svako mjesto mogu doći dvije opcije, pismo ili glava, onda imamo 2 puta 2 puta 2 puta 2 puta 2, 2 na petu, mogućnosti. Tog se sigurno sjećate iz kombinatorike. Znači, naš prostor elementarnih događaja se ovdje sastoji od 2 na petu događaja. A nama povoljan događaj je jedan jedini, da su pale sve glave. Znači, samo ovo, glava, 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 to nam je jedino što je povoljno. I zato je gore jedinica. Znači, 1 od 2 na petu mogućih događaja je nama povoljan. Ovo je vjerojatnost suprotnog događaja. Vjerojatnost onog što nama treba se onda računa kao 1 minus vjerojatnost tog suprotnog događaja. Tog se sigurno sjećate iz onih pravila za računanje vjerojatnosti. Znači, mi trebamo izračunati 1 minus 1 kroz 2 na petu. Pa izračunajmo. 1 minus, stavit ću 2 na minus petu. To vam je točno 0,96875. Pa dosta je visoka to vjerojatnost, znači to vam je skoro 97% vjerojatnost da će u 5 bacanja novčića barem jednom pasti pismo. Sedmi zadatak. Kaže, izvlačimo jedan po jedan 3 poklona iz vreće djeda Matkića, u kojoj se nalazi 12 geometrijskih pribora, 21 debela bilježnica na kvadratiće, one najbolje za nastavu matematike, i 8 kalkulatora. Kolika je vjerojatnost da izvučeš 3 geometrijska pribora? O čemu se tu radi? Znači, vreća je ispred nas, znamo što je unutra i izvlačimo na slijepo. Želimo izvući, odnosno želimo izračunati vjerojatnost da smo izvukli 3 geometrijska pribora. Kako izvlačimo jedan po jedan predmet, kada izvučemo jedan geometrijski pribor, onda zapravo imamo novu situaciju u vreći. Znači, imamo jedan predmet manje i ukoliko smo izvukli geometrijski pribor, imamo jedan geometrijski pribor manje. Što znači da se ovdje radi o uvjetnoj vjerojatnosti. Kako ćemo mi ovo izračunati? Za početak, koliko imamo uopće u vreći na početku predmeta? 12 geometrijskih pribora, 21 debela bilježnica i 8 kalkulatora. 12, 20, 41 predmet je u vreći djeda Matkića. Prvo želimo izvući jedan geometrijski pribor. Njih ima 12. Znači, 12 od 41 mogućih događaja je za nas povoljno. Pa će vjerojatnost da smo u prvom izvlačenju izvukli geometrijski pribor biti 12 kroz 41. E sad pretpostavimo da smo izvukli taj prvi geometrijski pribor. Situacija se promijenila. Sada više nemamo 41 predmet u vreći, već imamo 40 predmeta u vreći i više nemamo 12 geometrijskih
geometrijskih pribora, imamo ih 11. Koja je sada vjerojatnost u ovoj novoj situaciji da smo izvukli opet u drugom izvlačenju geometrijski pribor? Pa zapravo računamo na isti način kao u prvom izvlačenju, samo sa novim brojevima. Znači sada imamo 40 elementarnih ishoda, a 11 ih je povoljno za nas. Pa će vjerojatnost da smo u drugom izvlačenju izvukli geometrijski pribor biti 11/40. Ako smo i drugi put izvukli geometrijski pribor, u vreći je ostalo još 39 predmeta. Od 40 oduzmemo 1. Među njima se nalazi 10 geometrijskih pribora. Znači, od ovih 11 smo 1 izvukli, znači ostalo ih je još 10. Koja je onda vjerojatnost da u trećem izvlačenju opet izvučemo geometrijski pribor? Pa, 10 povoljnih događaja od 39 elementarnih događaja daje vjerojatnost 10/39. Mi želimo prvi, drugi i treći put izvući geometrijski pribor, pa po onoj formuli za uvjetnu vjerojatnost ova tri broja treba pomnožiti. Prepisat ću taj račun dolje. Znači, prvo smo od 12 geometrijskih pribora odabrali jedan, izvukli smo jedan, 41 je predmet u vreći. Onda je vjerojatnost u drugom izvlačenju bila 11/40, 11 geometrijskih pribora, 40 predmeta u vreći i na kraju 10/39. Pa da vidimo koliko će to na kraju biti. Možemo li tu nešto kratiti? Možemo kratiti 40 i 10. Tu će mi biti 1, ovdje 4. Onda mogu kratiti 12 sa 4. Tu mi ostane 1, a ovdje 3. Pa mogu još 3 i 39. Tu mi ostane 1, a ovdje 13. Mislim da bi to bilo to. Znači, gore imamo 1 puta 11 puta 1. A dolje imamo 41 puta 1 puta 13. 41 puta 13, 533. Izračunajmo koji je to broj, 11/533. Zaokružit ću na 3 decimale, 0,021. Pa nije baš neka velika vjerojatnost. To bi bilo 2,1%. Znači, ako izvlačite 3 puta za redom iz vreće djeda Matkića, poklone, vjerojatnost je 2,1% da ćete izvući 3 geometrijska pribora. Osmi zadatak glasi ovako. U tramvaju se nalazi 6 ljudi. Do okretišta su ostale još 4 stanice. Kolika je vjerojatnost da svi putnici izađu na istoj stanici? Zadatak se može riješiti na više načina. Idemo odabrati jedan od njih. 6 ljudi. Svaka osoba bira nasumično, što se nas tiče nasumično, na kojoj stanici će izaći. Oni naravno imaju svoj plan, znaju gdje idu, ali mi ne znamo. Biraju jednu od ponuđene 4 stanice. Kako ćemo mi to sebi predočiti? Pa kao uređene šestorke. Prvi putnik bira jednu od 4 stanice. Recimo, on će izaći na prvoj stanici. Drugi putnik će izaći na drugoj stanici jer tamo živi. Treći putnik će izaći na prvoj stanici jer tamo radi. Četvrti će izaći na četvrtoj stanici. Peti na trećoj. I šesti, recimo, isto na četvrtoj stanici. Ova uređena šestorka nam govori što su ti naši putnici odabrali, na kojoj stanici izlaze. Da bi riješili zadatak, mi trebamo izračunati koliko uopće imamo ovakvih uređenih šestorki. To će biti broj elemenata u našem prostoru elementarnih događaja. I druga stvar koju trebamo odrediti je koliko je povoljnih događaja. Povoljni događaj za nas je svi putnici su izašli na istoj stanici. Pa da vidimo. Znači, imamo 6 elemenata.
Svaki putnik, neovisno, bira jednu od četiri stanice. To znači da na svakom od ovih šest mjesta imamo četiri izbora. Znači svatko od njih, neovisno jedan o drugom, bira jednu od četiri moguće stanice za izaći. To znači da ćemo ukupno ovakvih šestorki imati 4 na 6. Znači prostor elementarnih događaja se sastoji od 4 na 6 događaja. Koliko je povoljnih događaja za naš zadatak? Povoljni su, izašli su svi na istoj stanici. Znači jedan povoljni događaj za nas bi bio 1, 1, 1, 1, 1, 1. Svih šest putnika izašlo je na prvoj stanici. A mogu i svi izaći na drugoj stanici, to je isto za nas u redu. Znači situacija 2, 2, 2, 2, 2, 2 je također prihvatljiva. Isto tako mogli su svi izaći na trećoj stanici ili su svi mogli izaći na četvrtoj stanici. I to su vam svi povoljni događaji. Znači samo 4 povoljna ishoda za naš događaj. Na prvoj, na drugoj, nisam ispisivala, na trećoj ili na četvrtoj stanici su svi izašli. Pa će vjerojatnost da su svi putnici izašli na istoj stanici biti 4/4/6. Broj povoljnih ishoda, to su ova 4, kroz ukupan broj elementarnih ishoda, to je 4/6. Znamo da ovo možemo skratiti, pa je to 1/4/5. Ja ću to izračunati kao 4/-5. 4/-5. Aha, piše mi ovako. Da je to jednako 9,7, zaokružit ću na jednu decimalu, puta 10^-4. U znanstvenom zapisu mi je kalkulator to izbacio. Ako želim normalan decimalni zapis, zbog ove minus četvorke, decimalnu točku pomičem 4 mjesta u lijevo. Ako je pomaknem za 4 mjesta u lijevo, dobit ću 0,00097. Što bi značilo da je vjerojatnost da ovih 6 ljudi izađu na istoj stanici jako, jako mala. Skoro pa nula. Nije nula, naravno, uvijek postoji vjerojatnost da svi izađu na istoj stanici, ali je vjerojatnost jako sitna. Deveti zadatak. Ulični kockar ima 2 novčića od 1 kune. Jedan je standardni novčić, znači simetrični, a drugi sa obje strane ima slavuja, znači malo vara taj ulični kockar. Ponudio vam je da slučajno odaberete novčić. Znači birate kako želite, jedan od njih, koji će on baciti zatim 2 puta. Pitanje je kolika je vjerojatnost da je u oba bacanja novčić pao na slavuja. Ovo ćemo zadatak riješiti pomoću stabla vjerojatnosti. Pa da vidimo što imamo u tom našem stablu. Znači prvo što radimo je odaberemo novčić. To radimo slučajno, znači kocka vam ponudi 2 novčića, vi ne znate da oni baš nisu oba simetrična i birate nasumično jedan od njih. Što znači da vi svaki od tih novčića birate s vjerojatnošću 1/2 ili 0,5. Nazvat ćemo te novčiće simetričan novčić, znači to je onaj normalni, i nesimetričan. To je onaj koji ima sa obje strane slavuja. Zatim naš kockar, odnosno ulični kockar, baca taj novčić 2 puta. I sad je pitanje kolika je vjerojatnost da je u oba bacanja novčić pao na slavuja. Idemo se prvo pozabaviti ovim standardnim novčićem ako smo njega izabrali. U prvom bacanju kockar može dobiti pismo ili glavu. Znači ima 2 opcije. Budući da je novčić simetričan, vjerojatno za pismo i glavu je ista. Dakle, opet 1/2 ili 0,5.
Znači ovdje mi je prvo bacanje. Ako smo izabrali novčić koji nije simetričan, znači on ima samo slavuja, to je valjda glava, pa ćemo staviti glava, glava. O, pardon. Još uvijek imamo dvije opcije, pismo, glava. Ali sada je vjerojatnost da padne pismo nula, nikakva. Zato što naš novčić ima samo slavuje, samo glavu. Pa je vjerojatnost da padne pismo nula, a vjerojatnost da padne glava 1. E sad dolazimo do drugog bacanja. U drugom bacanju, ako je novčić simetričan, opet imamo opcije pismo i glava sa istom vjerojatnošću. Znači novčić je simetričan, pa pismo i glava padaju s vjerojatnošću 1/2. Isto tako, ako smo prvi put dobili glavu, drugi put opet imamo opcije pismo i glava i svaku sa istom vjerojatnošću od 1/2. Ako smo izabrali novčić koji nije simetričan, opet imamo dvije opcije, znači u drugom bacanju, pismo i glava, ali što pismo ne može pasti. Znači vjerojatnost da je palo pismo je 0, vjerojatnost da je u drugom bacanju pala glava je 1. Pa gledamo još opciju da smo prvi put dobili glavu sa nesimetričnog novčića. Teoretski opet imamo dvije opcije, ali znamo da je vjerojatnost da je palo pismo zapravo 0, znači ne može se desiti, a vjerojatnost da je pala glava je 1. E sad, što zapravo tu imamo? Znači, ako smo bacali simetričan novčić, mogli su pasti pismo pa pismo. Ovdje imamo pismo pa glava. Glava pa pismo. Glava pa glava. Onda imamo pismo pismo kod nesimetričnog novčića, pa pismo glava. Glava pismo. Glava glava. Za svaku od ovih situacija možemo izračunati vjerojatnost. Nećemo računati za sve, samo da se prisjetimo kako se to radi. Recimo, za situaciju pismo pismo, ali ako bacamo simetričan novčić, vjerojatnost bi bila 0,5 puta 0,5 puta 0,5. Recimo, vjerojatnost za glavu pismo, ako bacamo nesimetričan novčić, je 0,5 puta 1 puta 0. Nula. Naravno, čim množite s nulom, to je nemoguć događaj jer se ne može desiti da padne pismo ako bacate nesimetričan novčić. Izračunat ćemo samo vjerojatnosti koje nam trebaju. Koje nam trebaju? Pa nas zanima kolika je vjerojatnost da je u oba bacanja novčić pao na slavuja. Slavuja smo prozvali glavom. Znači, u oba bacanja slavu. I to znači da tražim situaciju glava-glava. Imam tu situaciju na dva mjesta. Što znači da trebam izračunati samo zapravo te dvije vjerojatnosti i zbrojiti ih. Pa da vidimo. Ako smo izabrali simetričan novčić, tu moramo pomnožiti 0,5 sa 0,5 i sa 0,5. Znači 0,5 puta 0,5 puta 0,5. A ako smo izabrali nesimetričan novčić, množimo 0,5 puta 1 puta 1. Pa da vidimo koji su to brojevi. Dobro, ovdje znamo da je 0,5. A gore imamo 0,5 na treću. Upali se. 0,5 na treću. 0,125. Dobro, i to smo mogli napameti. I sada zbrojimo ove dvije vjerojatnosti i dobit ćemo konačan odgovor na postavljeno pitanje. Znači, zbrojit ćemo 0,125 i 0,5 i dobit ćemo 0,625. Što bi značilo da se našem kockaru isplati kladiti
da će dva puta dobiti Slavuja. Pa više, još i više, zato što on zna da ima jedan novčić koji nije simetričan. Znači, ponovit ćemo što smo napravili. Razgranali smo naše stablo vjerojatnosti. Prvo smo imali bacanje novčića, pardon, prvo smo imali odabir novčića. Biramo nasumično sa vjerojatnošću 1/2 simetričan ili nesimetričan novčić. Nakon tog smo razgranali opcije da li će pasti u prvom bacanju pismo ili glava i onda ovisno o tom da li će u drugom bacanju pasti pismo ili glava. Nas zanimaju situacije da je u oba bacanja pala glava, pa smo izračunali samo vjerojatnosti za ta dva elementarna događaja i onda smo njihove vjerojatnosti zbrojili da dobijemo odgovor na pitanje kolika je vjerojatnost da u oba bacanja novčića padne Slavuj. Odgovor na to pitanje je 0,625 ili 62,5%. Evo i 10. zadatka. Kaže on, istraživači tržišta trebaju obaviti razgovore s bračnim parovima. Za jednu studiju, to je nastavak rečenice. Istraživač stiže u kuću s tri stana. U jednom stanu živi bračni par, znači muž i žena. U drugom su dvije žene, a u trećem su dva muškarca. Pitanje. Na vratima stanova ne pišu imena, pa istraživač kuca na vrata nasumično. E sad, znamo da mu je vrata otvorila žena. A nas zanima kolika je vjerojatnost da je istraživač pogodio stan u kojem živi bračni par. Jesmo shvatili. Znači, istraživač je ušao u zgradu, u zgradi su tri stana, u jednom stanu su muškarac i žena, u drugom dvije žene, u trećem dva muškarca. On ne zna tko gdje živi, nasumično zvoni na vrata jednog stana i otvara mu žena. Pitanje je kolika je vjerojatnost da je baš nabasao na onaj stan u kojem živi bračni par, dakle muž i žena. Ovaj zadatak ćemo također riješiti koristeći stablo vjerojatnosti. Pa idemo ga razgranati. Znači, što se prvo desilo? Naš istraživač tržišta je ušao u zgradu. U zgradi se nalaze tri stana. I on nasumično bira jedan od ta tri stana. Vjerojatnost za svaki od ova tri stana je ista. Dakle, 1/3. S vjerojatnošću 1/3 on bira prvi, drugi ili treći stan. Recimo da mi znamo da u prvom stanu živi bračni par, u drugom su dvije žene, a u trećem su dva muškarca. Ako je, znači, pokucao na vrata bračnog para, može se desiti da mu je otvorio vrata muškarac ili se može desiti da mu je vrata otvorila žena. Budući da u tom stanu imamo jednog muškarca i jednu ženu, vjerojatnost je podjednaka da su mu otvorili muškarac ili žena. Znači, vjerojatnost je 1/2 da je vrata otvorio muškarac i opet 1/2 da je vrata otvorila žena. Sada smo u drugom stanu. Tu su dvije žene. Teoretski opet imamo dvije situacije, da je vrata otvorio muškarac ili je vrata otvorila žena. Ali budući da u tom stanu žive dvije žene, onda je vjerojatnost 0 da je vrata otvorio muškarac, a 1 da je vrata otvorila žena. Znači, ako smo nabasali na taj stan, vrata je sigurno otvorila žena. Ovdje pretpostavljamo da gosti koji se slučajno nađu u stanu ne otvaraju vrata. Ako smo u stanu gdje žive dva muškarca, opet teoretski vrata mogu otvoriti ili muškarac ili žena, ali žena otvara vrata s vjerojatnošću 0. Znači, u stanu žive dvije žene, pa je vjerojatnost 0, pardon, u stanu žive dva muškarca, pa je vjerojatnost 0 da je vrata otvorila žena, odnosno sigurno znači vjerojatnost je 1, je vrata otvorio muškarac. E sad pogledamo ove krajnje ishode. Znači, elementarni ishodi su zapravo da je vrata otvorio muškarac ili je vrata otvorila žena. Ali ovdje imamo stan u kojem živi bračni par
i vrata je otvorio muškarac. Stan u kojem živi bračni par i vrata je otvorila žena. I tako dalje. Pa idemo izračunati sve te vjerojatnosti. Rekli smo da ih računamo tako da množimo brojeve koji stoje na našim granama vjerojatnosti koje smo već poslagali u našem stablu vjerojatnosti. Množimo 1/3 sa 1/2 i dobijemo da je vjerojatnost 1/6 da smo nabasali na stan gdje živi bračni par i vrata je otvorio muškarac. Ista je ta vjerojatnost da smo nabasali na stan u kojem živi bračni par, a vrata je otvorila žena. Onda imamo 1/3 puta 0, znači vjerojatnost je 0 da smo nabasali na stan u kojem žive dvije žene i vrata je otvorio muškarac. A vjerojatnost je 1/3 puta 1 da je u stanu gdje žive žene vrata otvorila žena. I preostale dvije, 1/3 puta 1 je 1/3 i 1/3 puta 0 je 0. Pa da vidimo što nam treba. Pitanje je kolika je vjerojatnost da je istraživač pogodio stan u kojem živi bračni par ako mu je vrata otvorila žena. Znači, ono što mi znamo je da je vrata otvorila žena. Što znači da će nam biti zanimljivi ovi brojevi. U ova tri slučaja vrata je otvorila žena. Sa zbrojem tih brojeva ćemo dijeliti. Znači, to se nalazi u nazivniku. 1/6 plus 1/3 plus 0. To je sada prostor elementarnih događaja jer znamo da je vrata otvorila žena. Pa smo samo zbrojili te slučajeve. Ali nama je povoljan ishod da je otvorila žena koja je u onom bračnom paru. E to nam je onda samo ovaj broj. Znači, nabasili smo na prvi stan i otvorila je vrata žena, pa je vjerojatnost da se to dogodilo 1/6. Tu zapravo računamo uvjetnu vjerojatnost. Sada ćemo samo podijeliti 1/6 sa ovim zbrojem i dobit ćemo rezultat koji trebamo. Znači, gore imamo 1/6, dolje zbrajam 1/6 i 2/6, to su 3/6. Pa vidim da te 6 mogu pokratiti. Rješenje je onda 1/3. Znači, odgovor na pitanje kolika je vjerojatnost da je istraživač pogodio stan u kojem živi bračni par, odgovor je 1/3. Mogli smo mi to malo jednostavnije isto tako riješiti. Imate na izbor u zgradi 3 žene. Pogodili ste jednu od njih koja je dio bračnog para, pa je vjerojatnost 1/3. Ali, namjerno smo ponovili vjerojatnost u stablo, jer pomoću tog možete rješavati razne složene probleme. Evo, s ovim zadatkom završavamo i današnje ponavljanje.